Dvojica njujorških detektiva u lovu na opasnog japanskog mafijaša. Crna kiša, akcijski triler slavnog Ridleya Scotta. Film nominiran za 2 Oscara. Michael Douglas, Andy Garcia i Kate Capshaw u uzbudljivom trileru Crna kiša. Today's most ruthless criminals use the net. U subotu na prvom programu miniserija Net Force. Priča o posebnom odjelu FBI-a, čiji agenti istražuju kriminal na svjetskoj informatičkoj mreži internetu. Net Force. Miniserija snimljena prema predlošku poznatog pisca Toma Clancyja. Work for me. Now we're gonna pull right. So whatever you're doing down there, it ain't working, boy. Is there any way of controlling this thing? The president. He's getting too close. Who's that behind you? Ah! Paulo Coelho, jedan je od najčitanijih autora današnjice. Brazilski pisac koji je prodao više od 32 milijuna knjiga. Njegovo najpoznatije djelo Alkemičar postalo je bestseller u 29 zemalja. U dokumentarnom filmu Paulo Coelho upoznat ćete zanimljiv životni put i stvaralački opus slavnog pisca. Došli su iz zemlje s vrlo malo snijega. Više su se penjali nego koristili žičarom. Sve što su ikada imali dali su za skijanje. Sve im se i vratilo, osim jednoga. Medalje sa svjetskog prvenstva. Samo na ekranima Hrvatske televizije svjetsko prvenstvo u skijanju od 1. do 16. veljače ove godine. Poslije 5 sušnih godina rukometna reprezentacija spremna je za novi izazov. Svjetsko prvenstvo u Portugalu od 20. siječnja do 2. veljače. 17 odabranih u prvom dijelu igraju s Argentinom, Saudijskom Arabijom, Mađarskom, Francuskom i Rusijom. 4 najbolje reprezentacije ulaze u drugi krug, a poslije je sve moguće. Budite uz rukometaše, gledajte izravne prijenose. Budite uz sportski program Hrvatske televizije.